Ja sam Vlado Manoš, predsjednik ove udruge na nivou županije Zapadno-Hercegovačke. Puno je toga urađeno, sad je duga priča, romani će se pisati. Međutim, moram vam reći neke stvari. Mi smo najavili mirne prosvjede, pošto je donešena odluka Savjeta branitelja Federacije 4.5. u Sarajevu. Znači, u tom savjetu smo i ja i Drago, kako će se zbog ovoga arogancije, ignorancije Federalnog ministarstva branitelja održati prosvjedi 19.5. Odluka je usvojena jednoglasno. S obzirom da sam ja pravnik, ne da se ja bojim, ja ću vam reći šta slijedi. Znači, mi smo sukladno zakonu o javnom okupljanju prijavili te mirne prosvjede u pokretu i naznačili smo mjesta gdje će oni biti. Svi granični prijelazi, sve regionalne ceste, magistralne, Vlada, ŽZH u Širokom Brijegu, mjesto za ustavljanje tenkova na Pologu, kod Mostara, Polog, zgrada, oko zgrade HDZ-a u Mostaru i kod, eto, Vlade županije Hercegovačko-neretvanske, nije to naš problem, tako dalje. Ima zakon kako predviđa kako se neko može mirno okupljati. Mi smo dobili jednoobrazne obrasce u cijeloj federaciji sarajevskog stručnjaka, generala koji su to dali nama obrasce, koje smo mi popunili i dostavili policiji 5 dana prije održavanja. Puno je toga urađeno i pregovarano i mi smo to dali na vrijeme. Međutim, moram vam reći, danas policija je svi općina zvala naše predstavnike na razgovore. Znači, nije interesiran razgovor. I mi smo otišli u policiju u Širokom Brijegu, ja, gospodin Jehoslav Dragoja i Enes Markić iz našeg upravnog odbora. Nisam htio otići sam, jer znam šta bi bilo. Vjerovatno bi ja načelnika udario nogom u glavu. Međutim, želio sam imati svjedoke. I tako je i bilo. Oni su s nama fino i uljudno razgovarali o prosvjedu. Gdje ćete se okupiti? Gdje ćete krenuti i kad ćete krenuti? Ja sam to sve rekao kod križa, prema Vladi, prema Pologu i Mostaru. Oni su čak nama rekli, načelnik, Pero Kožu, ja sam ovdje dužan, ali ti mili snimaj i nek ljudi slušaju, jer ja se ne bojim nikoga. Rekli, mi ćemo ograditi prostor tamo kod Vlade, županije, kod Rijeke, da vi možete mirno kao prosvjedovati. I nas trojica smo otišli s ubjeđenjem kako je to praktično riješeno. Nakon toga odlazimo u Počišće, u policijsku upravu, gore nas primaju 3 predstavnika policijske uprave, Pavković načelnik i dvojica, međutim moram reći da je gospodin Dragoja prije obavljao razgovor sa jednim bagon, koji je isto rekao ne bi trebalo biti problema da se branitelji skupe na Trgu branitelja i da odate krenu prema Vinjanim Gornjim. U principu i tu bilo dogovorno. Međutim, nas u policiji Počišću čeka rješenje o zabrani mirnog okupljanja. Oni kažu, mi smo to donijeli, nije sve sukladno zakonu. U Širokom Brijegu također dolazi mojoj ženi, a ja sam joj rekao da ništa ne smije primiti bez mene. Žena je tako rekla i primio je naš Nikosa Pegić to rješenje. Odbijenica. Ljubuški zove, odbijenica. Grude, Biško, odbijenica. E sad ja vama svima ovdje govorim, a nek slušaju ovi lešinari iz HDZ-a. Odbili su branitelje da mirno prosvjeduju i traže svoja prava. A znate li vi koja su vaša prava? Ja ću vam reći. U rezoluciji branitelja piše točka 1. Mi tražimo braniteljski dodatak za vas. Zakon sam ja napravio uz pomoć stručnjaka pravnika. Tu se traži 6 maraka, mjesec dana rata, koliko mjeseci, toliko para. Točka 2 rezolucije. Da se napravi jedinstven registar branitelja vas, da nema više među vama lešinara koji nisu ratovani. Oni se prave od dozo. Od dozo se prave iz vodova da se svi možemo pogledati u. Međutim, policija je donijela zabranu. Zakon o javnom okupljanju kaže ovako, mi se možemo na to njihovo rješenje žaliti u roku 24 sata. Na našu žalbu mora se MUP, kojemu mi upućujemo žalbu, očitovati najkasnije 12 sati prije podne u četvrtak. To će dakle biti
oni se moraju očitovati, nek opet slušaju ovo, do ponoći sutra srijeda, da nas odbijaju. A ja vam kažem, oni će nas odbiti. Da napiše ovo, najveći odjetnik ovog svijeta, Brnec iz Haga, oni će nas odbiti. A znate zašto će nas odbiti? Ne žele da se istina čuje, da se istina vidi, a mi govorimo istinu. A sad se vi upitajte, ko nama zabranjuje mirne prosvjede? Ja vam kažem, HDZ Bosne i Hercegovine, a Uniji SDA u Tuzlanskom kantonu odbijeni su ovaj Sun Džapić, koji se bori za ljude, pravi im kuće besplatno, odbili su i njega. Međutim, ja sam danas dao priopćenje Milomu ovdje, gdje ja kao organizator na nivou županije poštivam zakon i mi ćemo se žaliti. Konačna odluka MUP-a bit će 12 sati prije prosvjeda. Ja sam dužan kao organizator reći vama da mi to moramo poštivati. I ja sam dao priopćenje da ostanu naši branitelji pribrani, da ne idu na mjesta okupljanja, jer kasnije svako odgovara za sebe. Međutim, kad istekne to vrijeme, 12 sati, ponoć, srijeda, ja nemam više nikakve odgovornosti. To opet govorim i Lešinari iz HDZ-a. Nikakve ja više odgovornosti nemam za vas ni za sebe. Što će se dogoditi, apsolutno mene interesira. Neću pozivati na linč, na ubijanje, paljenje, rušenje. Ali neki oni znaju, ako se što god dogodi, mi smo molili, kunili da se do ovoga ne dođe. Eufor je jučer samo razgovarao pola sata, interesira ih koliko ljudi, koje granični prijelazi i zašto. A ja sam mi rekao da vi ovdje zajedno s nama dobijete neka prava zaslužena, jer svi ovi 20 godina vi ste diskriminirani, a mi smo to utemeljili na svim zakonima, konvencijama, Ustavu Bosne i Hercegovine i zakonu o pravima branitelja. E sad, to sam vam dužan priopćiti. Znači, ja ću poštivati rok sutra do srijede do ponoći. Oni će nas odbiti. To je moje mišljenje. Ukoliko se nešto ne dogodi krupno, pa i neko ne rekne, usvojite im žalbu. Ako nam usvoje žalbu, prosvjed će ići mirno, kao u Sarajevu. Ukoliko nam odbiju žalbu, što ja smatram će biti, vi možete šta hoćete. Ne da vam ja kažem da vi idete, da rušite, ubijate, nego na vam je odluka. Prema tome, mora vam na kraju završiti s jednim. Mi smo ovdje dužni branitelji, kazniti HDZ Bosne i Hercegovine. A znate kako ih možemo kazniti? Kaznit ćemo im za sljedeće izbore. Dolaze izbori uskoro, ali vi dobro razmislite ko vama ne da vaša prava, vaš braniteljski dodatak i registar branitelja. Da su Lešinari takozvane silovane žene, babe, didovi, učeni u prava branitelja koji je danas 600.000, a stvarno stanje 95. kraj rata oko 260.000. A to brani HDZ i SDA. I prema tome, nek se dobro zamisle, dolaze izbori 10. mjesec, a mi imamo mehanizme da ih kaznimo i kaznit ćemo ih demokratskim putem. A oni su današnji zavran objavili rat braniteljima. Nije to rat, ja uvijek govorim, nije to rat kad smo išli u rat s puškama. Tada je se znalo, puca, gine se to, međutim ovo je druga vrsta rata, bolnija, gađa srce i dušu branitelja. E sad, ako vi se 91. i druge niste bojali za vašu glavu, molim vas lijepo, ne bojte se bojati ni sad, sad je u pitanju vaše dostojanstvo i vaša djeca. A ja vam kažem u ovom zakonu što ja napravio, vaša djeca imaju pravo naslijediti braniteljski dodatak. To da znate. Ovo mi radimo zbog svoje djece, ne zbog nas, mi živimo još koju godinu, ali naša djeca će uživati ovaj braniteljski dodatak. Ako sad popustimo u ovom povijesnom trenutku koji nam HDZ koči, pali smo skroz. Ja vam to kažem, ja vas pozdravljam. Hvala vam lijepo.